Dakle, polazak u vrtić je jedan veliki događaj u svakoj obitelji. Neke stvari treba znati unaprijed, što se može očekivati i kako postupati. Prije svega, vi ćete biti prihvaćeni od osoblja predškolske ustanove, bilo da je riječ o jaslicama ili o vrtiću, dobit ćete detaljne upute, krenut ćete u jedan proces prilagodbe djeteta na odvajanje od roditelja. Katkada taj proces prilagodbe ide vrlo lako, bez ikakvih problema, a katkada je on nešto dugotrajniji. Dakle, tu je bitno individualno procijeniti kako se dijete osjeća, kako se ponaša i tome se treba prilagoditi. No, ulazak u kolektiv je skopčan i sa određenim problemima, odnosno poteškoćama. Tamo će se dijete susretati sa velikim brojem različitih uzročnika infekcija, dišnih puteva i probavnog sustava. Dakle, moguće je očekivati da će djetetu vrlo brzo po polasku u kolektiv početi curiti nos, da će biti kašljanja, da će katkada dobijati temperature, da će se ciklički, možda katkada i na tjednoj bazi susretati sa virusima, sa jednim, sa dva, katkada i sa 3 virusa istovremeno. I to je nešto što je očekivano. Naravno, što je dijete mlađe, to je učestalost i težina tih infekcija izraženija. Pa tako i prema našim podacima i prema svjetskoj literaturi, kada se kreće u jaslice, dakle u dobi od godine dana, djeca u prosjeku poboljevaju 2 do 3 puta mjesečno kada je sezona respiratornih infekcija. I znamo isto tako da po prilici nakon 3 godine boravka u kolektivu, kada dijete stekne imunitet, ta učestalost poboljevanja pada na učestalost kako imaju djeca koja ne pohađaju kolektiv. Ako dijete kasnije, dakle u dobi od 3 ili 4 godine, razvit će imunost nakon godine, godine i pol dana, prema tome vrijeme koje je potrebno za prilagodbu je puno manje. I isto tako je poznato da ako dijete ima starijeg brata ili sestru koji pohađaju kolektiv, a on je mali i kod kuće, on će kod kuće zapravo biti imuniziran. Susretat će se sa tim uzročnicima i on kada bude došao do dobi, kada kreće u jaslice, odnosno u vrtić, će biti nešto rjeđe bolestan. U svakom slučaju, kada se pojavljuje curenje nosa, treba djelovati preventivno i to na način da se nos treba čistiti, ispirati, najbolje sa hipertoničnim otopinama morske vode. Zrak u prostoru u kojem dijete boravi, bilo kod kuće, bilo u vrtiću, bi trebao biti prohladan, maksimalno 21 stupanj Celzija, zrak bi trebao biti vlažan i dijete bi trebalo boraviti što je moguće više vremena vani, na otvorenom. Naime, važno je znati da sluznica dišnih puteva na sebi ima trepetljike i te trepetljike su uronjene u sluzu. U toj sluzi su i sluznička protutijela. Pa onda dolaze bakterije i virusi, ta protutijela odmah blokiraju te viruse, bakterije i te trepetljike postupno sa sluzi tjeraju taj sekret i te bakterije van. I to dijete zapravo izbaci van iskašljavanjem ili naprosto se zakašlje pa proguta taj sekret i onda želučana kiselina to na neki način probavi. Ako boravimo u pregrijanom prostoru gdje je suhi zrak, ta sluz se posuši. Te resice zapravo se zalijepe dole, znači nema sluzničkih protutijela. Dakle, svi ovi prirodni mehanizmi obrane sluznice su na koljenima i ta sluznica postaje, ja bih rekao, hranilište za bakterije i za viruse i bolesti su učestalije, komplikacije su učestalije i trajanje bolesti je dulje. Prema tome, važno je boraviti na svježem zraku, kretati se vani što je moguće više.